Prije svega, dobar dan svima. Delegacija Socijaldemokrata svake godine polože svijeće i vijence na grob utemeljitelja socijaldemokracije u Hrvatskoj, Ivice Račana. Naravno, na partizansko groblje i spomenik narodno-oslobodilačkoj borbi, kao i ovdje na zid boli. Danas se sjećamo svih civilnih žrtava i heroja Domovinskog rata, kao i svih boraca narodno-oslobodilačke borbe koji su učinili to da Hrvatska bude na pobjedničkoj pravoj strani u Drugom svjetskom ratu, kao što je bila na pravoj strani i u Domovinskom ratu. Hrvatska je ujedinjena u Domovinskom ratu, zahvaljujući naporima svih hrvatskih branitelja, a isto tako u Drugom svjetskom ratu našli smo se na pravoj strani zahvaljujući narodno-oslobodilačkoj borbi i partizanima. To uvijek trebamo imati na umu i trebamo imati na umu da upravo zbog njihove žrtve danas je Hrvatska dio, između ostalog, modernih evropskih tokova, međunarodnih integracija i punopravna članica Evropske unije, NATO pakta, Schengenskog područja i eurozone. A tog sveg ne bi bilo da otac hrvatske socijaldemokracije, Ivica Račan, 2000. godine, kad je preuzeo odgovornost za Hrvatsku, nije započeo važne promjene i reforme u našem društvu. Račan je 90. otvorio vrata demokratskim procesima, omogućio prve višestranačke izbore u Hrvatskoj, 2000. godine promijenio Hrvatsku i ojačao institucije civilnog društva, otvorio pregovore u dotad maloj i izoliranoj zemlji sa Evropskom unijom i NATO paktu, izgradio najmodernije autoceste u Europi i Hrvatska je tada bila u društvu zemalja koji su imali rekordan gospodarski rast i stoga smo se danas posebnim pijetetom sjetili Ivice Račana, osnivača socijaldemokracije u Hrvatskoj. Mi, delegacija socijaldemokrata, kako to radimo svake godine.